Pozdravljam vas sve, dobrodošli na tiskovnu konferenciju Hrvatskog košarkaškog kluba Široki Primorska. Evo, ovo je prva konferencija uoči nove sezone i uoči tradicionalnog 15. memorijalnog turnira, čiji je glavni sponsor HT-Ronet. Pa evo, pripremamo za sam turnir i za novu sezonu i ostavim momčadi prije svega u klubu. Nešto više saznat ćete od predsjednika kluba Ante Sultana, koji je evo danas došao, iako nije bio najavljen, što je ugodno iznenađenje, a drugo iznenađenje je što je rekao da će biti kratak. Dakle, tu su i trener Damir Bujanović, kapetan Josip Bilnovac i naši novi košarkaši Tomislav Petrović i Franko Kaštubija. Pa evo, prvu riječ dajem predsjednik klube. Hvala Miljenko, dobar dan svima i drago mi da smo opet zajedno s vama novinarima pred početak još jedne, nadamo se, uspješne sezone košarkaškog kluba Široki Primorje. Ja bi evo iskoristio ovu priliku. Vi znate da smo mi nakon završetka prošle sezone imali svoju neizvjesnu situaciju oko ponovnog igranja ABA lige i plaćanja te pozivnice. Pa obzirom da nije bilo prilike, javno se još jednom zahvaliti svima koji su nam pomogli da mi uspijemo prikupiti potrebna sredstva i uplatiti tu pozivnicu. Evo koristim ovu priliku da još jednom javno se zahvalim svima na toj potpori koja je i nas u klubu ugodno iznenadila i rekao bi dala nam jedan dodatni postrek za ovaj daljnji rad. U ovom periodu, osim tog slavljanja rješavanja plaćanja pozivnice, mi smo i sukladno našem budžetu služili, ja rekao tako, i momčad za ovu sezonu i ja bih rekao, evo, ja sam u klubu 20 godina, znači kao član uprave, odnosno 10 godina kao predsjednik, moram kazati da osobno sam najzadovoljniji sa slaganjem momčadi ove godine. Zašto je to tako? Pa prije svega, jer mislim da smo složili jednu jako potentnu momčad, ja bih rekao možda potentniju nego jedne godine do sada, sa dosta mladosti, dosta talenta, ja bih rekao jedno logično slaganje momčadi, znači gdje smo gledali ne samo na jednu sezonu, nego smo gledali 3-4 godine unaprijed. Raduje činjenica da većina naših igrača, ne znam, 8 ili 9, imaju znači ugovore za naredne 2-3 godine, što je nekakav jamstvo kontinuiteta, znači igranja košarke u Širokom Brijegu. I definitivno ta momčad će biti sigurno sukladno našim dugogodišnjim našoj platežnoj moći, ja bih rekao tako, opet jedna od najjeftinijih momčadi u ligi, a siguran sam da neće biti zadnja na tabloci, odnosno da će biti negdje u sredini te ljestvice. I ono što je bitno za Široki, da osim tog rezultatskog cilja, znači nastavi sa razvojem mladih igrača, kako i svoje škole košarke, tako i ovi koji su došli sa strane, i da pomogne njima u njihovoj karijeri, a i da pomogne Širokom da prodajom tih igrača znači može dalje funkcionirati. Šta će ta ekipa moći napraviti u rezultatskom smislu? Mislim da je prije svega treba strpljenja svih nas koji smo u klubu, do naravno vas novinara. Znači ova ekipa će tražiti jedno strpljenje, ali sam siguran da će momci ovi pošteno odraditi svoj dio posla, jer su takvi i karakter slagani, ja bih rekao tako, i rezultat će sigurno doći, već će to biti odmah na početku sezone, ili će negdje tamo na kraju, ali siguran sam da će rad u klubu sa stručnim stožerom, znači sa Vujom, koji ove godine isto će sigurno ići svoju stepenicu više u trenerskom dijelu posla, i sa Matom, koji je tu već dokazan, ćemo napraviti ono što se od nas očekuje. Čuli ste danas, možda po prvi puta, i uz ovo Široki
naziv novog našeg generalnog sponzora, znači trgovačka tvrtka Primorka iz Širokog Brijega, koja je znači inače sponzor kluba od prvog dana, su se ove godine, ja bih rekao tako, ponudili da budu naši generalni sponzori i evo ja koristim ovu priliku da se zahvalim obitelji Primorac koja je znači vlasnik te tvrtke i gospodinu Marijanu Primorcu što su iskazali svoj interes i što smo dogovorili da će oni biti naši generalni sponzori. Sigurno jedan od motiva je marketinški interes te tvrtke, ali drugi motiv je sigurno i razumijevanje da ovaj klub bez takvih sponzora i ljudi koji vole prije svega ovaj grad, koji vole ovaj klub, ne bi oni bili tu gdje jesu. Stoga evo ovim putem im se zahvaljujem kao i svim našim drugim sponzorima, kao i sponzor ovog turnira, tvrtci Eronet koja je s kojom smo dogovorili da oni budu generalni sponzori ovoga turnira. Mnogi pitaju za planove Širokog za sljedeću sezonu. Planovi, sada ćemo to jasno kazati, su znači opstanak u ABA ligi. Planovi su skupa sa Igokevom izboriti dva mjesta i za narednu sezonu u ABA ligi, znači u tom koeficijentu sa Slovencima. I planovi su prvo mjesto. Široki mislim da sebi ne smije dopustiti više kalkulacije prvo ili drugo mjesto, jer jednostavno to drugo mjesto bi dogodine značilo plaćanje pozivnice, a znamo kakva su vremena i ove godine smo to jedan nekako tako da sljedeću godinu to sigurno neće biti tako lako, tako da to su naši ciljevi uz ono standardno da ovi mlađi igrači, a i ovi stariji s moje desne strane, naprave jednu stepenicu više u svojoj karijeri. Pred nama je ovaj naš tradicionalni turnir koji koristimo i za pripremu, uigravanje momčadi za sezonu, ali koji koristimo da se jednom godišnje sjetimo onih ljudi koji su jako zaslužni što je Široki danas tu, profesora Stanka Jelčića, čovjeka koji je utemeljio, ja rekao tako, ovaj klub. Kike, Čanke, Vite, znači evo i svih ostalih koji su kroz ovih 39 godina bili na bilo koji način doprinijeli ovom klubu. I evo, mnogi, zanimljivo je da na našim treninzima bude jako puno ljudi, zanimljivo je da na prvoj utakmici koja je bila zatvorenog tipa sa Čapinom je bilo da sam 300-400 ljudi. Znam da su se Širokobriježani i Hercegovci zaželili košarke, evo, sutra je postra idealna prilika da dođu i da na licu mjesta vide što smo mi to radili ovo ljeto, da već momci osjete taj adrenalin publike i da evo jednostavno svi zajedno se pripremimo za početak nove sezone i odmah to prvo kolo 5.10. utakmicu pred Crvene zvezde, nadam se u punoj pece. Evo, to bilo kratko od mene. Hvala lijepa, evo sad malo više o ekipi, ono što kolega Mira najviše zanima u pripremama, očekivanjima i od sezone, ali evo odnevnog turnira gdje ste imali dvije utakmice, znači sutra prvu protiv Čapljine i u nedjelju u finalu ja se usudim kazati recimo vjerojatno zbog iste stvari. Pa evo, izvolite. Ja prvo pozdravio sve prisutne. Što se tiče same ekipe, mi smo već 40 dana u programu treninga, prošli taj bazični dio i krenuli sa nekim prijateljskim utakmicama. Činjenica je da smo složili ekipu, kao što je predsjednik rekao, u sklopu našeg budžeta. Ciljano smo tražili neke igrače i uspjeli smo ih dovesti. Većinom su to mlađi igrači koji traže afirmaciju, pošto je Široki poznat da daje priliku mladima i da se dobro radi u Širokome, sigurno tu nije bilo nikakvih problema. Isto tako što se tiče dva igrača koja su tu, Petrović i Kaštrofil, sigurno da jako dobro znaju situaciju u Širokome i da im je također ovo jedna stepenica u njihovoj karijeri gdje bi mogli napraviti jedan veliki iskorak. Sigurno da će ovoj ekipi trebati dosta strpljenja, mlada ekipa. Dosta smo promijenili za razliku od prošle godine, dosta igrača je, nosioca je otišlo, došli su neki novi igrači
i treba će dosta vremena da se to sve posloži. Međutim, same dosadašnje prijateljske utakmice, a nadam se i ovaj turnir koji je pred nama, pokazat će sigurno da smo na pravom putu onoga što mi želimo, a to je da igramo agresivno, da igramo borbeno, sa puno trčanja, tako da kad dođe ta, kad počne ABA liga, sigurno da ni jednom protivniku neće biti lako na pecari, a isto tako i u gostima, jer mlada smo ekipa, nemamo nikakvog imperativa osim tog imperativa ostanka i mislim da ćemo u svaku utakmicu ulaziti jednako igrati na pecari ili u gostima. Svakako da ovaj turnir će nam biti dobra provjera pred našim navijačima, da se vidi koliko smo radili, da ljubitelji košarke u Širokom Brijegu vide jednu novu ekipu. Isto tako priželjkujem finale protiv Budućnosti s kojim smo odigrali već dvije prijateljske utakmice, s tim da ovaj put očekujem Budućnost u kompletnom sastavu, pošto su se reprezentativci Crne Gore vratili sa Evropskog prvenstva u Sloveniji. Budućnost ima jako dobru ekipu, međutim, mi smo s njima odigrali te dvije prijateljske utakmice, znamo koliko vrijedimo i nadam se osvajanju ovog tradicionalnog 15. redu turnira. Što se tiče ABA lige, sigurno da će biti za nijansu kvalitetnija nego prošle godine po sadašnjoj situaciji. Prvenstveno tu mislim na našeg prvog protivnika Crvenu zvijezdu koja igra Euroligu i mi ćemo se dobro pripremiti do te prve utakmice i nadam se pred prepunom predsadom da ćemo uspjeti ponoviti podvig koji smo napravili prošle godine, a to je pobjeda protiv Crvene zvijezde koja nam je praktično lani osigurala ostanak u ABA ligi i bilo bi jako dobro da krenemo s tom pobjedom, da ova mlada ekipa se napuni samopouzdanjem i da dalje nastavimo sa dobrim rezultatima. Evo Josip je kapetan ove momčadi, zapravo na neki način i metofora njezna, mlad, a iskusan. Dakle, evo Josipe, što možemo očekivati u ovoj sezoni i evo što možete ponuditi gledateljima za ovaj dva dana. Pa dobro, prvo želim da pozdravim sve prisutne ovdje. Malo je teško nešto reći nakon predsjednika i trenera, sve su što je bitno kazali, ali što se tiče ekipe, stvarno moram priznati da je upravo složila dosta respektabilnu momčad i da stvarno momci daju svoj maksimum i što se tiče karaktera, nema niko da je neko da odustaje nešto, svak daje 100, ne 100, nego 110, 120% o sebe i pripreme su bile dosta jake, stvarno momci to odradili korektno i što se tiče pripreme utakmica, ostaje neki žal za nekim porazima koje smo možda mogli dobili, ipak to su pripreme da se ekipa uigra i nije bitno protiv koga igramo, bitno je kako ćemo mi izgledati. A što se tiče turnira, predsjednik je rekao da je to pripremni turnir, ali isto mi bi volio to osvojiti, znači trofej je trofej, nije bitno je li to prvenstvo kup ili neki turnir. Tako da pozivam sve gledatelje da dođu na turnir i da mogu obećati da ćemo se mi predstaviti u najboljem svjetlu i da ćemo pokazati ono što smo radili na pripremama i da nadam da ćemo osvojiti taj turnir. Pa lijepo. Evo, s nama je Tomislav Petrović koji ovaj nije prvi turnir ovdje i naravno nije prvi nastup jer igrao je više puta na pecari ovdje, ali je bio na drugoj strani. I evo, sad je odabrao, nadamo se, svi pravu stranu, ne znam, doživljava li on to tako, pa evo, dakle, kakvi su njegovi prvi dojmovi u ovom klubu, gradu i očekivanjima, evo. Prijatno, kao što sam već tebi rekao prije, stvarno sam sretan što sam došao ovdje, već je bilo dobro od ovog prošle sezone. Šta reći, ljudi su me prihvatili, stvarno super, svi su ljubazni, po pitanju toga nema se šta reći. Nadam se da će ova sezona biti jako dobra. Ja svaki put kad bi došao tu u Široki, bez obzira da li bilo turnir ili utakmica, mi je ostao stvarno lijepo osjećanje, pa tako se nadam da će jedna sezona, da će mi ostati stvarno lijepo osjećanje. Po pitanju ekipe, možda nismo neka ekstra klasa, možda nam fali malo iskustva, ali jasno da ćemo morati to kompenzirati.
sa puno energije, sa puno trčanja, mlada smo potentna ekipa, kako je rekao i predsjednik. I jednostavno ćemo se morati tako postaviti na terenu. Svaku utakmicu ćemo morati davati i više nego što bi trebali. I mogu samo reći da razočarati nećemo sigurno, davat ćemo sve od sebe, a rezultat kako bude ćemo vidjeti kako rekao. Hvala lijepa. Evo, klub je i ove godine nastavio tradiciju koju je započeo u prvoj sezoni ABA lige kad je angažirao Stipu Šarliju, za koje se slobodno može kazati legendarnog centra. Poslije toga smo imali praksu, bez obzira što smo odgajali uspješno i naše domaće centre tu. Na petici imali Šimu Špralju koji je ostavio dubok trag, pa Ivana Grgata koji je postao tu domaći čovjek. Je li Franko Kaštopil nastavak te dobre tradicije, kakvi su vaši prvi dojmovi i što vi očekujete? Ja se toliko nadam da je napravit će sada nastavljati u tradiciju dobrih igrača na poziciji 5. Dojmovi su mi za sada sa širokog kadrave kluba tiče odlični. Vidim da je ovo stvarno grad košarke, koliko me dosta ljudi pita i zanima ih i kad su trening, zatim doći na trening i kad su utakmice iduće, tako da ne sumnjam da ćemo imati pravu podršku ove sezone. Što se momčadi tiče, veselim se da ću igrati se jedno ovako u mladom i talentiranom momčadi. Momci su stvarno odlični, veliki su radnici i nema nikakvog razloga da ne igraju dobro, da sve to ne prenesu na utakmice.